osnovnim sadovima još u Petrinji, ovakvim zgradama, bit će posle. Da. Pogotovo za one koji se pokažu da su dobri, kvalitetni u rokovima. Da. Da. I prije roka. I prije roka. Oni su počeli kasnije, iz Petrinje, a... Zadnji počeli, a prvi će biti bacili. Prvi će završiti. Od prilike. Da. Da, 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 da. Mora biti na 2% glavne. Od prilike su u istom, jer tako u tom stanju i ostale zgrade, jer smo baš u štumu koja je najbolji vređen. Nije Miško. A Miško je ovo, dobro. Miško, neka, Miško. Neka. Dobro. Onda idemo posjetiti gospođu, ili možemo tako? Možemo. Ajde, idemo kod vas. Evo, nisam znao da ćete njih biti ovdje. Da, da, da. Da, nisam znao. Gdje napadite, gdje napadite? Evo. Evo ovaj kupa. Trg Franje Tuđmana, točno ona zgrada gdje je ovaj, dok je spomen, gdje je onaj spomenik. I mogu vam reći, što se meni šli čuo, da, to ćemo morati vidjeti. Znate šta, mene muči to, ta je zgrada zatvorena, zaključana je od, kako je potres bio, cijelo vrijeme zaključana. I ovaj, a da mi moramo plaćati priču. Crvena naljepnica i na prvome i na drugome ulaz, odnosno na broj 3 i broj 4. Ovaj, i zašto se sve razvlačilo da tek sada navodno će doći neko pregledati, jer ta zgrada zapravo nema pravovaljenu ovaj, građevnu, nestabilno sve. I sad te dvije godine oni su nešto prikupljali, ko šta zapravo. A čiji bio stan u kojemu ste vi bili? Država, ali... A kod koje ime države bio? Ministarstvo branitelja? Koji su u kontejnerima. A prije svega u naseljima neće dočekati zimu više u kontejnerima. To sam rekao već puno puta i ne znam koliko puta trebam ponoviti, a kad me pitate za konkretne slučaje, evo, čuo sam da su to naši sugrađani koji su živjeli prije potresa u državnim stanovima i oni imaju prioritet u više stambenim zgradama koji se trenutno grade na Marinu. Dobro, hoćete li moći sva obećanja ispuniti? Pa rekao sam vam, dakle, da radimo program koji podrazumijeva prioritet, a taj prioritet su kontejneri, a prvi od svih njih su naši sugrađani koji su u ovim kontejnerskim naseljima i to ćemo realizirati. To ćemo realizirati. Odnosno, rekao sam da gradimo u ovom trenutku 108 zamjenskih kuća, imamo ugovorenih 578 i želimo sve te ugovore realizirati i započeti gradnju tih obiteljskih kuća. To nam je također prioritet. Dakle, to je ono što u ovom trenutku želimo realizirati kako bismo njih svih koji su u kontejnerima uselili u te zgrade. Mislim da ćemo ovaj, kao što ste rekli,